Pozdrav svima, ja sam Danijela Milić, Product Owner GDI Ensemble W4 rješenja. Od našeg prošlog susreta na Solution Dayu do danas puno smo tog novog odradili i unaprijedili. Radili smo na zanimljivim tematikama, optimizacijama, rotiranju, proširenju algoritma za automatizaciju dodjele zadataka, no-code pristupu razvoju softvera i još puno toga. U ovoj godini izdali smo 2 velike verzije, 10.9 u 4. mjesecu i 10.10 u 7. mjesecu. A sa novim verzijama došle su i nove mogućnosti za naše postojeće Enterprise i Cloud, ali i za naše nove i potencijalne korisnike. Spomenula sam već poznati no-code izraz, ali što to točno znači u kontekstu W4-a? Od samog začetka produkta, u njegovom core glavnom dijelu, počelo se razmišljati o alatu kojeg bi poslovni korisnici, konzultanti ili tehničke osobe bez znanja programiranja mogli koristiti kako bi svoje specifične zahtjeve prilagodili vlastitom poslovanju bez linije koda, to jest bez programera. Pa možda najbolje da vam pokažem na primjeru kako to izgleda u W4-u. Kada pričamo o organizaciji poslovanja i organizaciji procesa unutar kompanije, to podrazumijeva niz povezanih aktivnosti koje ovise o radnoj snazi, tko izvršava radni zadatak, to može biti jedna ili više osoba, o vještinama koje su potrebne za izvršavanje radnog zadatka, o prostornoj lokacijskoj komponenti vezanoj za zadatak itd. Kako bi se postigao optimalni učinak uz minimalni trošak, što je cilj svake kompanije, potrebno je utvrditi pravilan redoslijed zadataka i povezati ih. Svaki zadatak također može imati svoje specifičnosti, zahtijevati određenu dokumentaciju, unos dodatnih podataka, dohvat podataka, sekcijnih sustava itd. U W4-u je moguće cijeli poslovni proces nacrtati kroz dizajner toka, te prilagoditi formu posla i formu zadataka unutar procesa kroz konfiguraciju. U ovom primjeru možete vidjeti jedan takav proces. Recimo da se radi o prijavi kvara koja može doći internim putem od zaposlenika ili eksternim putem od strane krajnjeg korisnika. Dizajn takvog procesa bi izgledalo ovako. Unutar widgeta Job Type, vrsta posla, upisuju se osnovne informacije o poslu. Pod tabom Create Form, obrazac za kreiranje, odabirom kontrola iz liste s lijeve strane crta se forma za prijavu. U ovom slučaju ja sam uzela jedno tekstualno polje. Moguće je dodati više polja, a sve i dalje bez potrebe dodatnog programiranja. U Flow tabu nacrtala sam procesni dijagram koji se sastoji od tipova radnih zadataka, klasifikacija, obrada, odobrenje i vezama, tranzicijama između pojedinih zadataka. Pa tako možete vidjeti da se nakon finalizacije zadatka klasifikacije koji je dodijeljen na jednog od djelatnika kroz proces pokreće zadatak obrade, te nakon njega i odobrenje sve do konačne finalizacije procesa. No to nije jedino mjesto gdje se u W4 koristi no-code koncept. Zadaci koji se trebaju obaviti u određenom vremenskom razdoblju, bilo zbog zakonskih, ugovornih ili drugih pravila i obveza, se planiraju kroz Scheduler modul W4 produkta. Nakon planiranja zadataka i dodjele na resurse, njihovo izvršavanje se također može pratiti kroz Scheduler. Nije rijedak slučaj da kompanije imaju vlastita poslovna pravila koje su specifična baš za njih, kako bi omogućili našim klijentima da sustav prilagode svojim potrebama, pravilima i izuzecima od istih, razvili smo modul dinamička poslovna pravila. Na primjer, ako za neku vrstu zadatka koji zahtijeva određene vještine želimo promijeniti zadano vrijeme trajanja, kroz poslovno pravilo to možemo jednostavno postaviti. Da bi jedno takvo pravilo konfigurirali, dovoljno je otići u Scheduler postavke i odabrati željenu vrstu zadatka. Ovdje vidimo da je zadano vrijeme trajanja zadatka 30 minuta. Ako to vrijeme želimo uvjetovati nekim pravilom, klikom na gumb Business Rules, poslovna pravila, unesemo generalne informacije, ime, opis i poruke, te Conditions gdje odaberemo vještinu taska, a pod sekcijom Actions postavimo očekivano trajanje zadatka na 45 minuta. Vrijednost ove funkcionalnosti se ogleda u samoj fleksibilnosti koja se nudi svakom korisniku da dinamički kreira vlastita pravila. Osvrnut ću se malo na sam nastanak W4 produkta. Kroz dugogodišnju suradnju s jednim od najvećih telekoma u nastojanju da ručne radnje planiranja od strane dispečera prepustimo softveru koji može na osnovu ulaznih parametara, kao što su regije, vještine i dostupnosti tehničara, te uključujući i druga pravila i ciljeve, pravednu raspodjelu zadataka među resursima, blizinu lokacije itd., ponuditi najbolje vremenske termine za izvršavanje terenskog rada, razvijen je inteligentni algoritam koji nudi dostupne vremenske termine tehničara na osnovu svih
navedenih parametara. Ne samo da je ovaj algoritam omogućio automatizaciju radnji koje su se ručno izvršavale, nego je omogućio da se isti odradi kroz različite kanale komunikacije. Što to točno znači? Pa zamislite da dio posla možete s vašeg planera prebaciti na samog korisnika. Benefiti su višestruki. Otvaranje novih kanala komunikacije s korisnicima, bilo preko mobilne aplikacije, web sučelja ili servisa, mogućnost da od ponuđenih termina klijent može birati onaj koji baš njemu najviše odgovara, a vaš planer će imati više vremena posvetiti se drugim poslovima koji zahtijevaju njegovu pozornost. U pozadini, vaši vrijedni resursi će biti iskorišteni na najoptimalniji način, a način provedbe izvršavanja zadatka ili nepravilnosti se kroz jednostavno korisničko sučelje može pratiti. Za ovaj primjer uzet ću jedan zadatak i pokrenuti proces dodjele, assign. U prikazanom prozoru uočite da je sustav ponudio više resursa koji su različitim terminima slobodni za izvršavanje zadatka s oznakom ratinga, od najoptimalnijeg prema manje optimalno. Pozdrav svima, ja sam Slobodan Matanović, radim u A1, moje radno mjesto je Fixed Access Network Operations Process Support Analyst Expert, analitičar u fiksnoj pristupnoj mreži. Ukratko što se tiče posla, automatizacija i digitalizacija poslovanja je ono što kontinuirano radimo. Ja i moj tim pratimo proces, radimo na njegovom skraćivanju, poboljšavanju, na većoj efikasnosti, povećanju zadovoljstva korisnika kontinuirano i uštedama, naravno, povećanju profita. Sve to dio poslovanja kojim se mi bavimo i uspješni smo u tome već dugi niz godina, isto koristeći GDI-eve sustave. A1 i GDI imaju dugu povijest uspješne suradnje na raznim projektima i sustavima putem koji su poboljšali svoje usluge i korisnicima pomogli u što boljem korištenju usluga od A1. FANO, moj dio, Fixed Access Network Operations, je sa GDI-em počeo usko surađivati 2016. godine kada je implementiran FSV sustav, putem kojega su naši tehničari dobili mogućnost da obavljaju cijeli svoj posao kroz jednu web GUI aplikaciju na terenu, on-field i real-time, što je omogućilo kraći proces aktivacije, troubleshootinga, bolji, brži, efikasniji. Prije nego što je bio uveden FSV sustav, proces je bio dugačak i sa puno ljudske intervencije. Imali smo 9 točaka koje se sastojale redom od potpisa ugovora, unosa radnog naloga, obrade, dodjeljivanja radnog naloga, tehničar je dogovarao sam termin, uređaji smo se centralno pripremali, slali, printali se radni nalozi, on bi morao nazvati još dodatno osobu koja je mu napravila provisioning dodatni ako je bio potreban, radni nalog kad bi zatvorio trebao se provjeriti, dodati materijal, troškove, sve to arhivirati fizički. Uvođenje FSV-a napravljen je prvi korak da se to sve automatizira, digitalizira i da se cijeli proces skrati. Idući veliki korak je bio uvođenje schedulera. Scheduler je omogućio da dogovor termina koji je prije agent morao raditi ručno, poznavajući ljude koji rade, regije, ispuštati taj radni nalog točno znajući ko će moći ga napraviti, je sve omogućeno schedulerom da se napravi sa jednim klikom. Doslovno se sa klikom pozovu svi termini i omogući se agentu da bira termin u razgovoru s korisnikom koji korisniku najviše odgovara, a isto tako zadovoljava sve A1 kriterije i tehničaru dodjeljuje nalog onom koji točno to može napraviti. Scheduler sam po sebi ima odličan feature koji se može iskoristiti u raznim industrijama na način da njihov user, u ovom slučaju za A1, to sam ja i moji kolege, da upisujemo poslovna pravila koliko god detaljno mi želimo. Idući korak je bio kad smo gledali cjelokupni proces iz ptičje perspektive, smanjili smo ga dosta, nemamo dodjelu opreme, printanje, arhiviranje, nego imamo agenta koji dogovara termine. Zašto ne bi stavili pri prodaji da se taj termin zavede? Povezivanje schedulera, FSV-a, LMID-a, CRM-a našeg je omogućilo da korisnik dođe u poslovnicu, uzme uslugu ili zatraži servis ili promjenu usluge, da mu se u tom trenutku ponude termini i to svi termini koji zadovoljavaju sva pravila kojih imamo preko nekoliko stotina, barem oni koje sam ja napisao, imamo ih i više. A1 Hrvatska je uz pomoć GDI-a prvi uveo
dogovor termina na prodajnom mjestu i ovako automatiziran, digitaliziran pristup samom procesu koji se može primijeniti u raznim industrijama i ako su zahtjevi, kao što su bili od A1 jasni, za SLA, za poslovna pravila, skillove regije, i ako ih je moguće od strane korisnika dobiti, mogućnosti su neizmjerne. Hvala svima na pažnji, sretno sa digitalizacijom i automatizacijom, nadamo se da ćete biti u tome uspješni kao što je bio A1 u suradnji sa GDI. I za kraj, kratko bi se dotakla optimizacije rutiranja, kako sam na početku spomenula, a ove godine smo puno radili na tom. Na polju transporta i logistike smo, upotrebljavajući servise za optimizaciju rutiranja, omogućili izrade cjelodnevnih planova za vozače i transportna vozila, uzimajući u obzir matricu kompleksnih parametara, skladišta, dostavnog mjesta, kapaciteta vozila, radnog vremena i dostupnosti, vremenskog intervala dostave, prostorne udaljenosti itd. Planovi rezultiraju dobrom raspodjelom radnih zadataka i maksimalnom iskoristivosti dostupnih resursa, vozila i vozača. Benefiti optimizacije su višestruki. Optimalni broj pređenih kilometara koji donosi uštede u gorivu i vremenu, optimalnu utilizaciju kapaciteta vozila, smanjenu emisiju CO2, optimalnu popunjenost radnog vremena vozača bez dužih čekanja itd. U ovom primjeru s lijeve strane nalaze se planirani zadaci na određeni dan. Za pokretanje optimizacijskog servisa potrebno je označiti željene zadatke i u gornjem desnom kutu kliknuti na gumb Start Scheduled Optimization. Radni zadaci s relevantnim parametrima kao što su dostupnost resursa, podaci o lokaciji i radnom vremenu lokacije, podaci o kapacitetu vozila, vještine resursa, regije vezane za resurse, očekivano trajanje radnog zadatka itd. Se šalju na optimizacijski servis, a rezultat servisa je optimalan raspored radnih zadataka i generirane rute. No u dinamičnom poslovnom okruženju ponekad je potrebna i ručna intervencija nad već kreiranim planom ili čak i ručno kreiranje plana. Kroz scheduler i te opcije su dostupne. Na već postojeće generirane rute dodat ću još jedan zadatak, a sustav će prepoznati promjenu i rekalkulirati rutu s novo dodanim zadatkom. Generiranje rute se može također napraviti i bez optimizacije. Odabrani zadaci se drag and dropuju na jedan ili više resursa i u izborniku se odabere Calculate Route, to je generiranje rute prema zadanom rasporedu, ili Calculate Route with Reordering, generiranje rute s najboljim rasporedom zadataka. Više o optimizaciji i rutiranju ispričat će kolega Otto u nastavku konferencije. Nadam se da sam vam kroz ovih par praktičnih primjera u kratkom vremenu uspjela dočarati samo neke od mogućnosti samog produkta. Daljnji nastavak razvoja također ide u istom smjeru, kako za naš enterprise, tako i za naše postojeće i nove cloud korisnike. Sve funkcionalnosti koje se razvijaju se u skladu s potrebama samih korisnika, ali i u skladu sa identificiranim potrebama tržišta. Hvala vam svima na pažnji i ugodan ostatak konferencije.